Isak Newton, mudre izreke i citati. Mogu proračunati kretanje nebeskih tijela, ali ne i ljudsko ludilo. Ono što znamo je kap, ono što ne znamo je okean. Pogreške nisu u umjetnosti, nego u umjetnicima. Svakoj sili akcije se uvijek suprotstavlja ista sila reakcije. Kako slijepac nema pojma o bojama, tako ni mi nemamo pojma o načinu na koji svemogući Bog sve shvaća i razumije. Ne sumnjajte u stvoritelja, jer je nezamislivo da samo nesreće mogu biti upravljač ovog svemira. Gravitacija objašnjava kretanje planeta, ali ne može objasniti tko pokreće planete u pokretu. Ono što se treba cijeniti je ozbiljnost, a ne broj eksperimenata. Za mene ne postoji veći izbor ovozemaljske časti i isticanja od napredovanja u nauci. Pravo na izražavanje mišljenja značajno je jedino ako smo u stanju da imamo vlastito mišljenje. Ukoliko sam javnosti napravio ikakvu uslugu, to je zato što strpljivo razmišljam. Ja sebe gledam kao na dječaka koji se igra na morskoj obali, dok ogromni okean istine leži neotkriven ispred mene. Gradimo previše zidova, a premalo mostova. Živite život kao usličnik, a ne kao objašnjenje. Morate donijeti pravila, a ne slijediti ih. Moje su moći obične, samo mi prijava donosi uspjeh. Tak ti je umijeće stvaranja smisla bez stvaranja neprijatelja. Nikada nije otkriveno veliko otkriće bez hrabrog nagađanja. Najbolji način za razumijevanje je nekoliko dobrih primjera. Priroda je zadovoljna jednostavnošću, a priroda nije lutka. U nedostatku bilo kojeg drugog dokaza, sam bi me palac uvjerio u postojanje Boga. Istina je potomak tišine i meditacije. Stalno držim temu pred sobom i čekam dok se prvo svitanje polako, malo pomalo, otvori u punom i jasnom svjetlu. Ateizam je tako besmislen. Kad pogledam sunčev sustav, vidim Zemlju na pravoj udaljenosti od Sunca da primi odgovarajuće količine topline i svjetlosti. Ovo se nije dogodilo slučajno. Objasniti svu prirodu je previše težak zadatak za bilo kojeg čovjeka, pa čak i za bilo koje doba. Mnogo je bolje učiniti malo sa sigurnošću, a ostatak ostaviti drugima koji dolaze nakon vas, nego objasniti sve stvari pretpostavkom, a da se ništa ne uvjerite. Prekrasan raspored i sklad kosmosa nastao bi samo u planu svemoćnog, svemogućeg bića. To je i ostaje moje najveće shvatanje.